Na srednjovjekovnoj utvrdi Bobovcu kod Kraljeve Sutjeske u subotu je održan 15. molitveni dan za domovinu vrh Bosanske nadbiskupije i 13. hodočašće katolika pripadnika Ministarstva obrane, oružanih i redarstvenih snaga Bosne i Hercegovine. Molitveni pohod na Bobovac, stolno mjesto bosanskih banova i kraljeva, pokrenuto je u znak sjećanja na posljednju bosansku kraljicu Katarinu Kotromanić, koja je umrla u Rimu 25. listopada 1478. S hodočasnicima je bio i naš Silvio Stilinović. Katarina Kotromanić-Kosača, posljednja bosanska kraljica i zaštitnica Bosne i Hercegovine, do kraja je života u izgnanstvu radila na obnovi i povratku kraljevstva u zemlju u kojoj su zauzeli Turci. Njoj u spomen hodočasti se na Bobovac već 15 godina. To je najbolje utuđeni bosanski srednjovjekovni grad i sjedište većine banova i kraljeva, simbol otpora i zajedništva. Stoga, na misu za Bosnu i Hercegovinu dolaze i na Bobovac hodočaste i vojnici, djelatnici Ministarstva obrane i policajci katolici. Meni predstavlja mnogo toga, kako psihički, tako i fizički. Znači, ovo je jedno divno iskustvo, sjećanje na našu tradiciju, na naše korijene i da se ne zaboravi ta tradicija koju mi gajimo. Prošlost, jer ovdje su naši korijeni i ovdje je naša povijest. Znači, sadašnjost i dan danas dolazimo ovdje i molimo se dragom Bogu i budućnost, vjerujem i uzdam se u dragoga Boga da ćemo i nadalje to učiniti. Srednjevjekovni grad Bobovac simbol je opstojnosti Hrvata, simbol mira, ali ne pod bilo koju cijenu i pognutu glavu. Današnja vojska i oružane snage Bosne i Hercegovine žele biti zalog sigurnosti svima koji žive na ovim prostorima. Oružane snage jednako tako su nastavile ovih zadnjih 10 godina dolaziti na Bobovac, moliti se za domovinu, jačati svoj duh, tražiti snagu da bi se mogli pripremiti vojničkim vještinama, odgovoriti na izazove suvremene današnjice, biti spremni pomoći svom narodu, pomoći onome koje je potrebito, graditi mir u svijetu i štiti interese Bosne i Hercegovine. Svoju dužnost svako od nas treba obavljati časno, a to jedino može biti i može raditi čovjek koji voli svoju domovinu. I u tom smislu ja shvaćam ovaj molitveni pohod, ovu molitvu i misu koju smo danas imali. Misno slavlje predvodio je vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Istaknuo je riječi pape Franje za prošlogodišnjega posjeta Sarajevu. Ne smijemo zaboraviti svoju povijest. Molitva će sigurno donijeti da okrenu se ljudska srca, da počne više dobrote, više odgovornosti za izgradnju ove nam grude na koje smo nikli i u koje se želimo ostvariti. Tisuće ljudi slilo se do Bobovca poslušati riječi Božje i pomoliti se za budućnost države u kojoj žive. Uz pripadnike policije i oružanih snaga Bosne i Hercegovine na misnom slavlju sudjelovali su povijesne postrojbe, veterani, ratni invalidi, ali i vojni predstavnici drugih država. Jer vojska, kao i vjera, trebali bi služiti samo jednome, čuvanju mira, na zemlji i u srcu.